Led večeras probija pobjednica prve polufinalne emisije, desetogodišnja Zagrepčanka Jana Klarić. Ova prvakinja Zagreba u ritmičkoj gimnastici trenira 6 dana u tjednu po 3 sata. 6 po 3? 19, normalno. Ritmika je ušla u krv, kaže ponosna mama. A Enis je uvjeren kako si mala Jana tijekom ljetnih praznika, leđa zaštitnim faktorom može namazati sama i to ne rukom, nego nogom. Enis kaže to. Da. A kak je 6 po 3? 19, normalno. Jana Klarić! Odlična točka, odličan ulazak. Sažeto, promišljeno, proživljeno, ono što tražimo. Super talentirano. Ja mislim da je Jana imala večeras nastup za super finale. Je, je. Dakle, pobjednik prve polufinalne večeri super talenta je Jana Klarić! Svojim polufinalnim nastupom sam jako zadovoljna. Dala sam se od sebe i potrudila sam se najviše što mogu. I onda trud se na kraju isplatio. Veselim se njenom sljedećem nastupu i vjerujem i nadam se da je pripremila stvarno nešto što će ostaviti i nas i publiku ponovo bez daha. U finalnom nastupu spremam nešto jako lijepo. Pokazala bi vam neke nove trikove, neke nove stvari, kako mi to radimo recimo s nekim rekvizitima. Dame i gospodo, vrijeme je za nove trikove i do sad još neviđene stvari. Pozdravimo Janu Klarić. Letećih medvedića. Evo.
Aha. Uključimo se. Uključeni smo. Enes, ti si predsjedavajući večeras, jel ti to drago? I stručnjak za tijelo i pokret. Da. Pa ne baš. Imaš prekrasnu leptirmašnu. Hvala najljepša. Reci svoje mišljenje. Ja moram priznati da kad sjedim ispred Jane, da je teško reći da išta znam o pokretu i plesu. Ona je fantastična i vidi se da se igra, da uživa u tome, sve pripadajući njenim godinama, zato sve pohvale. Vjerovatno si odrasla u nekoj maloj sobici u kojoj se morala tako kretati, jel tako? Znaš, pa nemaš gdje, pa se provlačiš, znam. Ali sve pohvale tebi, tvojim roditeljima, koreografu. Ko je radio koreografiju? Moja trenerica Oksana Kijanica Begović. Eto, pozdravljamo i nju i zahvaljujemo joj se. Sve najljepše. Nina, daj ti koju lijepu. Hvala. Mogu samo reći sve najljepše Jani večeras. Čestitam ti, bila si prekrasna. Prekrasno si otvorila večerašnji Super Talent. Koreografija plus 10, izgled plus 10, styling plus 10. O tvojim pokretima je uopće suvišno reći jednu riječ, osim da si večeras bila savršena. I super talentirana. I jesi. Znači, dostojna si finala. Nela, što dodati? Dobro, kako ćeš ti započeti ovu večer? Pa, apsolutno, sa najljepšim mogućim riječima. Čak će mi biti teško naći najljepše moguće riječi nakon Enisa i Nine. Dakle, potpuno se pridružujem svim čestitkama. Bila si dražesna, odlična koreografija. Tvoje lice pljeni koliko je tvoj pokret i ples. Meni će biti ono, kad prestane Super Talent, sljedeći put je zadnja emisija, jer ću tamo pitati gdje je Jana, hoću li opet vidjeti. Kakav početak za naši vid danas, dame i gospodo, ovo je veliki pljesak. Igore, što ti misliš o ovom nastupu? Da, ovo fantastično, ja da imam 17 života ne bi to uspio. Rekla si da vježbaš, da si vježbala 6 dana u tjednu. Da. Koji dan nisi vježbala? Nedjelja. Zašto? Zašto nedjeljom nisi vježbala? Da se malo odmoriš. Da. A koliko si vježbala za ovaj nastup? Po oko 2 dana. Po koliko si? 2 dana, po 15 minuta. Zamislite, ljudi moji, da je vježbala 3 dana. Što bi to bilo? Dragi gledatelji, ako mislite da Jana zaslužuje prestižnu titulu hrvatskog supertalenta, dajte glas na broj telefona 061-5601 ili pošaljite SMS sadržaja Talent 01 na 66706. Još jedan veliki pljesak za Janu Klarić! Pozdrav dugavama!